Razlika između ove kolonije i prošle je puna, ali ja ću je sažeti kroz jednu simboliku. Pretpostavimo da smo ove godine igrali jednu nogometnu utakmicu u visokom rangu, u završnoj negdje fazi, i recimo da smo mi Zrinski, ili ako hoćete evo Široki Brijeg, i onda vam se u toj završnoj fazi priključe Messi i Ronaldo. Gospodin Franceschi i naš Milan, sad nek se oni dogovore tko je tko, tko je Ronaldo, tko je Messi, to ostavljamo njima. Ja mislim da se vidi. Gospodin Bešlić i gospodin Franceschi su dali poseban ton ovom našem druženju. I kako sam shvatio, postaju naši vanjski suradnici na sveučilištu u Mostaru. A nadam se da sam dobro shvatio, i ne još njih dvojica, Messi i Ronaldo, nego i neki drugi. Imao sam jutros jedan susret s Milanom, pa neke svoje knjige sam trebao potpisati, pa sam razmišljao što napisati Milan kad Milan sve zna. Iako kažu da samo svi sve znaju, ali Milan je toliko snažan, jak intelektualac da to nije potrebno naglašavati. Onda sam malo zagugla, prvo što sam naletio kaže: Bog je blagoslovio svaku ljubav. A ja sam to preveo: Bog je blagoslovio svaki susret. I ovaj susret je doprinio da mi danas imamo sjajnu koloniju i još bolje rezultate, ishode, što bi mi na sveučilištu rekli, ovu izložbu. Stoga otvaram radnu izložbu, zatvaram koloniju u nadi, kao što sam to sinoć na zajedničkom druženju rekao, ako se dogodine ne nađemo ponovno ovdje, nismo danas uspjeli. Ja iščekujem s radošću taj susret, sve vas pozdravljam, svima se zahvaljujem. Marinu sam se sinoć na poseban način zahvalio, danas neću ovdje. Marin će nastaviti teško raditi da bi imali što bolje ishode. Hvala svima vama, svim razinama organizacije i sveučilište, uistinu sretno da ima jedan brend koji je počeo prije 8 godina, sada se unapređuje. Došli smo do faze, kako je to Marin rekao, simpozija umjetnosti. Nadam se da će to rasti, ali kolonija i izložbe su ljudi. Nama treba susret ljudi, a to je ono što je snaga i to je ono što nas obogaćuje, što jača sveučilište, a ti ljudi su naši ambasadori sveučilišta u Mostaru. I sveučilište u Mostaru vam se iskreno zahvaljuje na svemu što doprinosite u našoj afirmaciji, u našem razvoju i našem životu. Dakle, riječ je o sveučilišnoj koloniji. Ove godine se i akademija uključila sa studentima. Radilo je se na dvije lokacije, znači na lokaciji kampusa u Rodoču, gdje se nalazi i sveučilišna galerija. Dakle, to su radili umjetnici, gosti iz Hrvatske i BiH, poznata imena. A ovdje kod nas, radi tehničkih uvjeta, radili su naši profesori i studenti. Samo recite mi, u dvije godine je ovo rađeno ili u jednoj, s obzirom na prošlogodišnju? Prošlogodišnja zbog pandemije nije bila organizirana na ovakav način, bila je više simbolična nije bilo, znači, organizirano da se slika na licu ovoga mjesta. Znači, ove godine je sve nastalo od 25. do 28. Dakle, danas 29. je upriličeno samo ovo otvorenje izložbe i zatvorenje kolonije. Koliko je bilo umjetnika radilo na ovim projektu? 32 umjetnika sa Akademije likovnih umjetnosti, dakle, uključujući profesore i studente, i još 30 umjetnika u kampusu Rodoč. Znači, sve skupa njih negdje 60-ak radilo na ovom projektu. To je stvarno fascinantno, ovo sve izgleda. Lijepe slike. Što još reći nakon svega? Pa ništa, evo, vjerujemo da ćemo se i do godine okupiti, ako ne u istom, ako ne u većem, onda u istom broju, i da će do godine biti još bolja izložba. Kao što je rekao upravo rektor sveučilišta, znači, ako iduće godine
ovo ne odradimo, znači nismo uspjeli, ja mislim da ste vi uspjeli i ove godine. Uspjet ćemo i dogodine. Ne sumnjam. Tako. Hvala vam lijepa još jednom. Sveučilišna likovna kolonija je, s obzirom da već 8. godinu za redom postoji, i razvija se, svake godine se na neki način unaprijeđuje. Tako da smo ove godine uveli jedan program večernjih događanja koji je namijenjen i kako umjetnicima koji su sudionici kolonije, tako i cjelokupnoj javnosti, jer javnost, odnosno publika, opća publika, zainteresirana publika, studenti povijesti umjetnosti, akademije i drugi su oni zbog čega sve to i radimo. Sve se mora doći kao puzzle, za zapravo složiti u jednu cjelovitu sliku, u jedan cjeloviti projekt. Onda je to smisleno i iskoristivo. Tako da, naravno da je u logističkom smislu kolonija jedan složen projekt, ali te međunarodne aktivnosti koje sveučilište ima promoviraju ne samo sveučilište prema vani, nego unutar sveučilišta generiraju mnogo projekata kao što su izložbe, knjige i druge stvari koje su baš upravo iz ove kolonije u velikom broju slučajeva izišle. Tako da to je jedno nevjerojatno bogatstvo i na čemu smo jako sretni i zahvalni. Da, kazali ste brojke su velike s obzirom da na prijašnjim kolonijama nije bilo ovoliko, znači, umjetnika. Sada već njih preko 60, svi na jednom mjestu. A što pripremate za iduću godinu? Pa ono što mi želimo napraviti je svake godine dodati jednu aktivnost ili je prilagoditi, optimizirati unutar njihovog stvaralačkog rada. Jer umjetnici kada dođu na kolonije, oni rade od 9 do 17 sati. Znači, to je ipak jedno puno radno vrijeme, a onda još budu prisutni na predavanjima, predstavljanjima knjiga, projekcijama, filmova kao što smo imali sada, i ponovno nakon toga je večera i tako dalje. Nije to uvijek svima ne lako, tu ima ljudi od 96 godina nam je najstariji umjetnik koji je sudjelovao na ovoj koloniji. Pa i nije ih lako motivirati uvijek za to. Dakle, ono što uvijek jest osnovni motiv je susretljivost i prijateljstvo. Nitko ne dolazi tamo gdje ne želi biti, tamo gdje mu nije lijepo. Dakle, ako nekoga dočekate, ugostite, on će se vratiti opet. A mi doista nastavimo pobrinuti se oko svakoga. Evo, od toga da netko kaže da mu se želi ošišati u međuvremenu, pa ga vodimo do nekog najbližeg frizera, do toga da nekom treba neki lijek iz apoteke, pa odradimo i to. Dakle, ništa nam ne smije biti teško, jer mi smo tu radi njih. Mi smo tu da napravimo kao pravi domaćini njihov boravak ovdje ugodnim, na obostrano zadovoljstvo. Hvala vam lijepo. Hvala vam.